Da bi nam povrće bilo živo i zdravo, potrebna je voda. Vrt bez neke vrste navodnjavanja je ili osuđen na propast ili će dosta stagnirati. Za vrijeme ljeta zna se desiti da nema tjednima kiše i onda smo svi na mukama. U ovom videu ću vam pokazati kako smo zabili cijev i nakon toga montirali vrtnu pumpu. Prije nego počnemo, pozvao bi vas da se pretplatite na naš kanal i tako nam pružite podršku, a ukoliko će vam video biti koristan, nagradite nas sa jednim lajkom. Kako nam je cilj na našoj maloj farmi bio uzgajati povrće, postavljalo se pitanje zalijevanja, odnosno na koji način će naše biljke dobiti vodu. Jedna od opcija je bila da vozimo vodu od doma, ali to je prevelika količina vode i ne bi nam baš bilo isplativo. Nakon nekog razmišljanja odlučili smo se zabiti cijev i postaviti ručnu vrtnu pumpu. Kupili smo 3 komada 5/4 pocinčane cijevi od 3 metra, morali smo tako zbog lakšeg prevoza, i jednu špicu koja sama po sebi ima nekih 80 cm. S obzirom da smo na takvom području gdje su u blizini i Drava i Mura, ne bi trebali imati prevelikih problema doći do vode. Kako bi nam olakšao, iako možda nisam trebao, iskopao sam rupu dubine nekih 1 metar i onda u centru rupe sa ručnim svrdlom iskopao dodatnih 80 cm. Na taj način smo uštedili skoro 2 metra nabijanja. Prije nego smo počeli sa mukotrpnim nabijanjem, u cijev je bilo potrebno nasipati morske soli. Mi smo nasipali 5 kg, a uloga soli je da začepi rupice na špici kako se one ne bi napunile blatom. Nabijanje smo vršili sa alatom koji je nastao improvizacijom i dugogodišnjim iskustvom zabijanja cijevi. Prvo se na cijev postavio prsten ili šelna, po kojoj smo nakon toga tukli utegom. Jedna bitna stvar kod nabijanja cijevi je da nakon nekoliko serija udaraca treba okrenuti cijev. Na taj način imamo cijev pod kontrolom i pazimo da se ne bi iskrivila ispod zemlje, pa postoji mogućnost da nam špica izađe nazad na površinu. To inače nikad nisam vidio, ali kako sam tražio savjete od ljudi koji su već nabijali cijevi, dobio sam upute da se zaokrene cijev baš iz tog razloga. Na samom početku nabijanje je išlo dosta dobro. Iako smo često tražili pauze kako bi popili vode, nije bilo prevelikog problema. Tu i tamo neki kamen koji smo okretanjem cijevi uspjeli maknuti. Našarafili smo sljedeća 3 metra cijevi i počeli sa finalnim nabijanjem. U jednom trenutku dolazimo do kore bazena i tu nam je trebalo dosta nabijanja kako bi probili taj sloj. Napredak je stao i mislili smo da nabijamo u prazno. Toliko je bilo tvrdo da nam je jednostavno okretanje cijevi postao problem. Kao da smo došli u beton i niti centimetar dalje. Već sam zamišljao kako nam špica dolazi nazad na površinu ili da smo došli na neki veliki kamen koji nema šanse da probijemo. A onda pravo olakšanje. Kako smo probili tu koru, na oko smo vidjeli kako se sa svakim udarcem cijev nabija sve dublje i dublje. Čak smo kao braća Sinković povećali broj zaveslaja, odnosno broj udaraca. Jutro smo započeli sa 5 udaraca prije pauze, a završili smo sa 15 udaraca. Zanima me kako vi navodnjavate vaše vrtove, pogotovo ako ih imate kao mi na oranici, dakle da nije u sklopu kuće. Da li vozite vodu od kuće ili imate neki drugi način navodnjavanja? Sve je bilo lakše, sportskim rječnikom cilj nam je bio pred nosom. Nakon što smo nabili cijev na željenu dubinu, montirali smo postolje pumpe i nakon toga samu pumpu, a onda je počela igra živaca. Da li smo došli na dovoljnu dubinu, da li je voda ispod. Nakon nekoliko rundi pumpanja potrošili smo svu vodu koju smo imali, pa dok smo čekali na novu rundu počeli smo zatrpavati rupu. Tek tu smo vidjeli da smo mogli stati nekoliko udaraca prije, jer je pumpa bila dosta nisko, ali o tom potom.
Sada je najbitnije da dobijemo vodu. Nakon što smo dobili novu zalihu vode, probali smo ulijati vodu direktno u cijev, ali jednostavno nismo mogli dobiti pritisak koji bi povukao vodu iz dubina. I sada stiže play of the day. Nakon nekoliko skidanja pumpe bacio sam pogled na kožu na klipu i nisam mogao vjerovati kako to nismo provjerili prije montiranja. Koža je istrunula jer je to rabljena pumpa. Kasnije tog dana, nakon što sam uspješno zamijenio kožice, ovaj puta sam bez pomoći pokušavam ispumpati vodu. Čitao sam usput razne forume, tražio rješenja, ali ništa nije odavalo dojam da će od svega toga nešto biti. Već sam se spremao odustati i drugi dan zabiti još 3 metra cijevi, kad najednom izleti blatna kaljuža. Pa nakon par zaveslaja stane, pa dodam vodu, pa opet krene i tako u par navrata kad nisam ispumpao blato i sol. Nakon toga je krenula voda, iako je bila puna pijeska, ali je krenula. Nastavio sam sa pumpanjem sigurno nekih pola sata kako bi napravio bazen oko špice. Iako iscrpljen od cijelojutarnjeg nabijanja, osjećaj je bio odličan. Činjenica da ćemo imati vodu na samoj farmi je bila fantastična. Da nismo imali problem sa pumpom, cijeli taj posao bi trajao nekih 6 do 7 sati, ovako se to otegnulo na cijeli dan. Ako imate kakvih pitanja vezanih za nabijanje cijevi ili nešto vezano za pumpu, ostavite u komentaru, a ja ću se potruditi i odgovoriti. Na samom kraju, htio bih vam zahvaliti na vremenu i nadam se da vam je video bio koristan. Ostavite nam jedan like kako bi i drugi dobili priliku vidjeti ovaj video. Do sljedećeg videa srdačno vas pozdravljam. Pozdrav!